Tomašići i ostali školarci već su drugi dan u svojim klupama. Krenuli su u novu obrazovnu pustolovinu. Ove godine je oko 320 tisuća osnovaca, od toga gotovo 43 tisuće prvašića diljem Lijepe naše. Nakon nekoliko godina posta od ove godine u Splitske osnovne škole upisano nešto više u prve razrede, što nas veseli, a jedno od njih smo i posjetili. To je osnovna škola Sučidar, koja ove godine ima 85 prvašića, potvrđuje nam ravnatelj Vlade Dragun. Kamerom smo snimili neke kadrove i kratko se družili s učiteljicom Anom Ostojić, koja nam je otkrila neka iskustva u radu sa djecom. Je, ove godine prvašići su došli, evo nam danas drugi dan, dobro je prošlo i nadam se da će tako i biti. Kako su iskustva ovih prvi dan, drugi dan u školi, djece koji su vrtiće zamijenili sa osnovnoškolskim obrazovnim institucijama? Pa još uvijek mi se češće obraćaju sa tetom nego sa učiteljice, ali navikla sam na to. Moram priznati da jednako kao roditelji i đaci mi imamo tremu, tako da je jučer vladala trema i među nama učiteljicama. Divno je prošlo, imali smo priredbu, kratko upoznavanje s roditeljima i malo s đacima. Danas smo otvorili prvi dan knjige, malo smo pisali, odnosno crtali, ne pišemo još. Kako oni i što razmišljaju o ovim prvim danima u novoj zgradi? Što su vam najčešće govorili i kako su se osjećali? Pa, najčešće su pitali kad ćemo početi učiti. Jer sve ono što smo mi radili prije, oni ne shvaćaju da kroz igru se isto uči. Oni stalno čekaju kad će otvoriti knjige i kad će nešto početi raditi, ali divno je bilo. Divno je bilo danas. Mislim da su spremni i nešto na čemu najviše moramo raditi, to je slušanje. Koliko će im trebati vremena da se aklimatiziraju na nove uvjete rada, prostora? Pa, znate što, oni se jako brzo aklimatiziraju, brže oni nego roditelji, tako da vrlo često roditelji dođu u panici, a oni su tu već domaći. Također smo primili upute od policije i drugih institucija kako se treba ponašati u prometu. Kakve su vaše poruke za roditelje, a i za đake? Pa definitivno ih naučiti i osposobiti da sami dođu u školu, odnosno pratiti ih neko vrijeme, jer to je najvažnije. Najvažnije je odabrati najsigurniji put do škole. Ne najkraći, ne najbrži, nego najsigurniji. Mi ćemo zajedno, planirano je kroz idući tjedan, malo se prošetati oko škole, upoznati se sa pravilima, ali mislim da roditelji tu trebaju odigrati veliku ulogu i zajedno sa našim prvašićima izabrati najsigurniji put do škole.